spomenuo si kulturu e, i gdje su intelektualci u cijeloj toj priči evo ih u hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti kad si zadnji puta čuo dakle u ovoj godini da se javila grupa akademika koja je rekla a to su najumniji ljudi u hrvatskoj navodno koje svi mi ponovno plaćamo kad su rekli treba napraviti to, to to i to E, e, mi smo stručnjaci u nekom području, napravit ćemo studiju, ponudit ćemo pomoć vladi u izradi strategije. Sad se e, e, izglasana je ova nacionalna razvojna strategija. Nitko o njoj ništa ne zna. Znači, gdje su tu bili akademici? Gdje je tu bio akademski zbor? Pa mi vidimo ko nam vodi rektorat u Zagrebu. To je smiješno. Čovječ. Dakle, rektorat u Zagrebu vodi čovjek, koji e, netransparentno troši novac sveučilišta i imali smo prilike vidjeti što se kupuje na koji način se kupuje i tako dalje ne znam govorilo se o buteljiran, buteljiranim vinima naručivali su se spotovi za ne znam što taj spot nitko nije vidio plaćanje ne znam koliko pokušalo se dati e, počasni doktorat e, zagrebačkom gradonačelniku je li ga dobio? Ne mogu se sjetiti. Mislim, mislim, da, mislim da nije. Mislim da je to u cijeloj ovoj... Pa mogli su mu i dati, mislim, ovoj... to bi ovoj... bio ono... Mislim, mogli su mu dati e, e, koliko vrijedi Zagrebačko sveučilište danas, toliko bi vrijedio i taj, taj doktorat. Tako da mogli su mu ga dati. Bolje možda da su mu ga i dali. Pa da onda znamo o čemu pričamo, ovaj, da bude sve jasno. Mislim. Ali kad pogledamo te razmjere nepotizma, klijentelizma i korupcije u samom vrhu pojedinih grana vlasti a što drugo možemo očekivati i od znanstvenika i od kulturnjaka